Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate Blic vijesti. Povijesni događaj otvaranja Pelješkog mosta nam je tu. Danas, kroz cijeli dan, budite uz Libertas i N1 televiziju. Naši reporteri udružuju snage u specijalnom programu Na ime sa obje strane mosta. Već od jutros javljamo se uživo kako bi vam prenijeli svaki detalj ovog povijesnog događaja. S vama smo i večeras tijekom svečane ceremonije otvaranja. 2404 metra, 2 milijarde kuna, 3,5 godine gradnje. Nakon desetljeća čekanja i bezbroj obećanja, napokon je gotovo. Dubrovačko-neretvanska županija postaje teritorijalno i prometno povezana cjelina, bez zaustavljanja na granici u Neumu. Hrvatska zemlja, slovenska vizija, kinesko znanje, europski novac. Svečano otvorenje i puštanje u promet Pelješkog mosta. Pratite zajednički program N1 televizije i televizije Libertas. U utorak, 26. srpnja, uživo u posebnom izdanju N1 Newsnighta. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i potpredsjednica Europske investicijske banke potpisali su danas memorandum o razumijevanju kojim će se učvrstiti suradnja između ove dvije institucije kako bi se osigurali zajednički ciljevi, prvenstveno kada je riječ o korištenju dostupnih europskih sredstava i daljnoj pomoći vezano uz prometne projekte. Ambijent, da tako kažem, ili ljepši dan izabrati za potpisivanje neke budućih projekata i neke sigurnosti nego li što je to danas kad otvaramo projekt svih projekata Pelješki most. S današnjim otvaranjem Pelješkog mosta mi zapravo zaokružujemo, osim spajanja hrvatskog teritorija, osim tog velikog projekta koji je najveći projekt, kao što sam i rekao, ali zatvaramo jednu lijepu epizodu koju je Hrvatska ulaskom u Europsku uniju ne završila, nego privodi je kraju, a to je prve godine članstva u Europskoj uniji, realizacija ne samo Pelješkog mosta, nego svih drugih infrastrukturnih projekata, kad govorimo o prometnoj infrastrukturi, ali stvar je puno šira. Uz premijera Andreja Plenkovića, ministra Butkovića, potpredsjednicu Europske komisije Dubravku Šuicu i predstavnike Dubrovačke vlasti, u Sponzi je danas predstavljena monografija Most Pelješac. Mi smo odlučili se gradit ćemo. To je rekao gospodin Škorić kad smo razgovarali na početku. Ja sam rekao, nema šanse da mi ovo u našem mandatu ne izgradimo. Zašto? Zato što imali smo u biti sve alate da se to dogodi. Prvo, međunarodni položaj Hrvatske. Hrvatska u tom trenutku članica NATO-a, članica Europske unije, i to ne bilo kakva, s bilo kakvom ekipom koja je dala doprinos tom članstvu, koja razumije što je Europska unija, koja zna instrumente, zna fondove, zna napraviti projekte, zna izlobirati za njih i zna ih realizirati. I ta odlučnost pokazali smo baš na toj sjednici vlade u veljači 2017. kad još nije bilo potpisano financiranje sa Europskom unijom. Dakle, rekli smo, izgradit ćemo ga kako god. A onda smo naravno potpisali i financiranje. To je bilo, čini mi se, u lipnju, isto 2017. I tu želim zahvaliti naravno Olegu koji je bio ministar i tada, ministrici Žalac tada, koja je bila za regionalni razvoj, koja je dala ogroman doprinos tome i cijela njena ekipa, ali svi ostali. I krenuli smo u taj projekt. Mnoge je danas iznenadila vijest kako Opća bolnica Dubrovnik zbog otvaranja Pelješkog mosta radi do 13 sati, zbog čega su se pacijenti zapitali što će biti sa njihovim pregledima. Iz bolnice su u objavi za medije pojasnili situaciju. Odluka o preporučenom radnom vremenu donesena je zbog velikog interesa zaposlenika za odlazak na samo otvaranje Pelješkog mosta, strateškog projekta za Republiku Hrvatsku, a nadoknada radnih sati odradit će se do kraja sljedećeg tjedna u dogovoru sa voditeljima ustrojstvenih jedinica Opće bolnice Dubrovnik. Sve unaprijed zakazane dijagnostičke pretrage i specijalistički pregledi u Općoj bolnici Dubrovnik odradit će se u ranije zakazanim terminima, bez obzira na preporučeno skraćeno radno vrijeme, a sve hitne službe, dežurno osoblje i smjenski radnici će redovito obavljati svoje poslove, te nijedan pacijent neće biti zakinut za pružanje zdravstvene zaštite.
Pelješki most spada u pet najvećih u svijetu izgrađenih na početku ovog stoljeća. Njegov glavni projektant, slovenski inženjer građevine Marijan Pippenbacher, kaže kako je Pelješki most napravljen točno onako kakvim ga je i zamišljao u zadanom prostoru. Kako je uspio strukturu od 70.000 kubika betona i 65.000 kubika čelika uklopiti u okoliš, govori u našoj emisiji na dnevnoj bazi nakon glavnih vijesti. To su stvarno jedna ogromne količine koje su ugrađene u ovaj objekt. Zato ja kažem, znate, ovakvi mostovi su ne samo ogromne strukture, one su ogromne arhitekture, ogromne skulpture koje se postavljaju u prostor i zato je treba biti toliko više pažljiv kod projektiranja ovako velikih objekata. Iz sportske vijesti danas započinjemo s Pelješkim mostom, gdje je jutros održana utrka u organizaciji Dumotiona. Pobjednik je Leo Zlokić, koji most je utrčao za nešto malo više od 20 minuta. U ženskoj konkurenciji najbrža je bila Lukrecija Krstičević, koja je most istrčala za 22 minute i 38 sekundi. U utrci je bilo 250 sudionika. 250 trkača, to je bio limit, jako se brzo popunio, 24 sata, bilo je strahovito puno upita, ali nažalost, evo vidjeli ste sami iz kojih razloga nije moglo biti više. Utrka je limitirana na 50 minuta, jako brzo će nas stići ovaj prvi koji dolazi, ali evo, nadam se da smo svi uživali u ovom trenutku starta i da ćemo uživati nakon utrke. Evo, prvi si utrčao u cilj, kakav je odlično? Koliko ti je trebalo i koliko si se pripremao? 20 minuta. Jeste se pripremao za ovo? Ništa. Kako je trčati po ovom suncu? Odlično, stvarno. Bliži nam se i glavni turnir Divlje lige, a mjesta u njemu je ostalo za samo tri momčadi. Evo detalje. Preostala su još tri mjesta u glavnom turniru 37. izdanja Divlje lige. Nakon kvalifikacijskih susreta igranih jučer na Porporeli, nastup na glavnom turniru izborile su momčadi Lozica te Turčin Danče. Lozica je rutinski slavila protiv Uvalice, dok je Turčin u derbiju slavio protiv Uvale Lapad rezultatom 9-7. Komarda je s 11-2 slavila protiv Sovrnje Doli i tako ostala u igri za glavni turnir. U skupini A glavnog turnira gledat ćemo Kamen Mali, Porporelu, Srebreno te boljeg iz ogleda Komarde i Uvalice. U skupini B su Fan H2O, PVG Gruški Mul, a iz kvalifikacija im je stigla Lukovica, a čeka se još i bolji iz ogleda Palas Uvala Lapad. Skupina C je popunjena, Čine je Elita, Oraške Crvene Stijene, Batahovina i Turčin Danče. Skupina D pripala je Kokotima, Pasjači i Lozici, a čeka se još bolji iz ogleda dviju plaža ispod nečega. Jedna ispod Katamarana, druga ispod Petke. Taj susret igra se u srijedu na Porporeli od 17.30. Od 18.20 susret za popunjanje grupe A igraju Uvalica i Komarda, a od 19.10 lapadski derbi za mjesto u skupini B, Palas protiv Uvale Lapad. Glavni turnir trebao bi započeti u subotu. Bez veće promjene po pitanju vremena u danima pred nama. Dakle, i dalje vruće i sparno. Evo prognoza. Vrijeme danas sunčano, vruće i sparno. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni, navečer bura. Najviša dnevna temperatura u Dubrovniku uglavnom između 32 i 34 Celzijeva stupnja. Temperatura mora je 26. Diljem grada je u podne većinom bilo 32 Celzijeva stupnja, Župa Dubrovačka 31 kao i Cavtat, Gruda 34, Korčula 31, Trsteno 33 kao i Ploče, Mljet 27, Lastovo 29, najtopliji je bio Metković s 36 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti djelomice sunčano, na Jadranu umjerena i jaka bura, popodne na otocima umjeren sjeverozapadni vjetar, najniža temperatura između 21 i 25, a danju većinom vruće, uz najvišu temperaturu od 29 do 32 na dubrovačkom području. U četvrtak i petak pretežno sunčano i vruće, vjetar većinom slab, umjeren jugozapadni i sjeverozapadni. Dragi gledatelji, toliko u Blic vijestima Libertas televizije. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenja.